Sajam Gasta će biti otvoren 4. ožujka i svaki dan ima veliki broj popratnih događanja koja oplemenjuju i znanje i stručnost naših turističkih i inih djelatnika vezanih uz teme sajma. Ove godine smo uspjeli u ovim kriznim vremenima zadržati istu kvadraturu kao i prošle godine, isti broj izlagača kao i prošle godine, što je za ova krizna i recesijska vremena doista veliki uspjeh po tvrdnji ne samo nas, nego i svih ekonomskih stručnjaka koji se bave tim pitanjima. Sajam Gast je za nas prilika da se prezentiramo široj javnosti, prvenstveno lokalnoj, sa našim projektom Kaštel galerija, znači jednim, kao što sam rekao na pres konferenciji, jednim trgovačko-poslovnim, rekreativnim, društvenim sadržaj koji namjeravamo sagraditi u samim kaštelima, u Kaštel Sučurcu konkretno. I ako pogledamo način na koji se prezentirati kad dođe za to pravo vrijeme, mi u Splitu imamo samo nekoliko prilika, a jedna od tih rijetkih prilika su Sajam Gast i Sajam Saso. Zašto baš Gast? Iz toga razloga što, kao što je rekao gospodin Bagarić, sami projekat ima dosta poveznica sa samim i turizmom, i prehranom, i trgovinom, i ostalim stvarima koje se događaju na samome sajmu Gast. To je jedna interesantna prilika gdje se svi ljudi mogu sresti, razmijeniti iskustva, pa ne moraju biti ni samo poslovno povezani, nego i za bilo koga da se nešto događa i da vidi neke nove stvari, stekne neka nova iskustva. Teme sajma su sajam pića i prehrane, Dilenzijana sajam vina, sajam ugostiteljske, restoranske i upravljanje za restorane i hotele, sajam namještaja i Saturn, to je sajam turizma. Dakle, Saturn 2009. kao i prošle godine na inicijativu Splitsko-dalmatinske županije u suradnji sa sajmom Split radimo sajam za turizam u kojem će biti kulturni turizam i ruralni turizam, nautički turizam i što je najvažnije u sklopu toga će biti projekt Gast Around the World, što znači da smo preko 15 veleposlanstava dobili 15 zemalja iz Europe koji će sudjelovati na samom sajmu. A cilj svega toga je u jednoj budućnosti bliskoj napraviti jedan veliki turistički sajam koji će se u jednoj konačnici odvojiti od ovoga sajma i biti zaseban i biti jedno središte u ovom području Europe, sajamsko središte u ovom području Europe. Računamo da ćemo na širokim auditorijom i posjetiteljima, da ćemo dobiti neke povratne informacije, da napravimo taj projekat naš što sretnije. Dakle, kao što sami sajmovi pomažu dosta, a ovaj turistički sajam bi trebao pokazati svu našu ponudu u Splitu, u županiji i samim time pospješiti naravno turističku sezonu i pokazati na koji način se može turistička zona proširiti, da bude što duža i preko sajmova, preko radnih inicijativa, kongresa i svega ostalog što čini turizam. A nadam se jedino da će, ono što je rekao i zadnji put na otvaranju predsjednik Mesić, da će i sajam dobiti svoju permanentnu lokaciju, tako da neće morati stalno dizati šatore, spustati, ovisiti o buri, o kiši i ostalim stvarima. A mi isto tako se nadamo da ćemo ostvariti jednu dugoročnu suradnju sa sajmom, jer ovo je tek početak i tek smo tu prvi put i ljudi treba nešto tek saznati o nama. Sajam počinje 4.3., dakle u srijedu i traje sve do nedjelje, dakle 8.3. Sam sajam otvara se u srijedu u 10 sati ujutro, otvorit će ga predsjednik Republike gospodin Stipe Mesić. Za posjetitelje taj dan je sajam otvoren od 11 sati do 19 sati navečer. U četvrtak, petak i subotu radno vrijeme sajma je od 9.30 do 19 sati, a u nedjelju radimo od 9.30 do 18 sati. Cijena ulaznica je 40 kuna i pozivamo sve naše sugrađane da dođu posjete sajam Gast. Uistinu bit će tu pregršt toga, dosta degustacija, dosta nekih inovativnih stvari. Stvarno pozivamo sve da dođu i posjeti nas.